Nikad nećeš razumjeti snagu svoje blizine, svog zagrljaja i pogleda koja me poput magije vuče tebi. I pitam se, koju moć nadamnom imaš da ugušiš nemire u mojoj duši? Čije ruke su te povrijedile? Čije usne opekle? Koje ljubavi ranile? Ne boj se ljubavi ove. Opusti se. Pusti nek se ljubav razlije po mliječnoj postelji. Izvor strasti nek teče dodirima našim što miluju naša tijela. Pustimo ljubav, nek priča svoju priču. Možda shvatiš jačinu snage što je meni daješ.